Pozdrav svima, s vama je Olga Venska i nastavljamo dijeliti glavne vijesti u projektu u prikladnom video formatu. U ovom prilogu, dva glavna događaja ove jeseni su pokretanje EVA-FI i alfa testiranja i ponovno pokretanje DGU partnerskog programa, otvaranje KYC provjere za nove zemlje i video o uredu koji je već spreman i očekuje vas na službenim YouTube kanalima. Krenimo! U kolovozu smo održali dva vrlo informativna seminara. Prvi od njih posvećen je pokretanju EVA-FI alfa testiranja koje je započelo 8. rujna. Alfa testiranje odvija se u gamification formatu, odnosno dobit ćete bonuse za izvršavanje jednostavnih zadataka. Testiranje će trajati čitavo četvrto tromjesečje od 2021. godine. Imajte na umu da će oni partneri koji budu najaktivnije sudjelovali u testiranju dobiti tokene projekta potpuno besplatno. Također na webinaru s Borisom Povarom naučit ćete što je EVA-FI, u kojoj je fazi projekt sada i koje nove mogućnosti EVA-FI otvara DGU i investitorima tvrtke. Webinar je dostupan na engleskom, francuskom, španjolskom, talijanskom, indonezijskom i vijetnamskom jeziku. Općenito o proizvodu EVA-FI često govorimo na svojim društvenim mrežama, ali jedno je kad razgovaramo, a sasvim drugo kad o projektu pišu mjerodavni, neovisni, nepotkupljivi stručnjaci. U kolovozu su predstavnici Freetona kontaktirali osnivača DGU Laba Borisa Povara kako bi ga intervjuirali i saznali detalje o radu na proizvodu EVA-FI. Freeton znači Free Telegram Open Network. Ovo je zajednica DeFi stručnjaka i cijeli ekosustav. Riječ je o blockchain platformi i kriptovaluti temeljenoj na TON protokolu. Freeton jedna je od najvećih decentraliziranih organizacija današnjice. Inače, fond PR Capital s kojim ekosustav DGU surađuje dio je saveza platforme Freeton Alliance. Začetnici Freetona su Nikolaj i Pavel Durovi, koji su svojedobno osnovali Telegram i društvenu mrežu Kontakte. Nikolaj i Pavel Durovi poznati su kao ljudi koji uvijek štite osobne podatke korisnika i bore se protiv centralizacije sustava. Zajednica stručnjaka i entuzijasta za Freeton pohvalila je EVA-FI kao proizvod koji ima impresivne izglede i koji može pomoći Freetonu da poveže svoj blockchain s drugima. Prema najnovijim sporazumima jedan članak neće biti dovoljan. Freeton priprema niz materijala o proizvodu EVA-FI. Još jedan važan webinar održao je u kolovozu CEO projekta Aleksej Ognjev, u kojem je govorio o ponovnom pokretanju partnerskog programa. U novom konceptu zadržali smo jednake mogućnosti za sve naše partnere i dodali inovacije o kojima ste nas molili. Prvo, novi program je 55% korisniji u prve 3 razine. Drugo, ukupna razina prihoda u njemu porasla je za 27% u usporedbi s prethodnim partnerskim programom. U novoj verziji postaće dostupne redovite promocije s vrijednim nagradama za partnere iz cijelog svijeta. Novi partnerski program osmišljen je kako bi se ubrzao proces otvaranja nacionalnih ureda i vijeća država. Kako biste detaljnije saznali što će dva najvažnije jesenska događaja donijeti partnerima, a posebno ulagačima, pogledajte webinare CIO DGU Borisom Povarom i CEO Aleksejem Ognjevom. Svakako ćemo ostaviti linkove u opisu, a sada ostale vijesti. Nastavljamo s pokretanjem procesa provjere KYC za sve zemlje sudionice projekta. Proces identifikacije i potvrde identiteta klijenata obavezan je i vrlo važan proces. Nakon što prođete ovu provjeru, udjele tvrtke možete zamijeniti za vrijednosne papire u omjeru 1:1. U kolovozu je otvoren KYC za Indoneziju i Vijetnam. Planiramo otvoriti postupak provjere KYC za većinu zemalja projekta do kraja godine. Dragi partneri, zbog velikog broja prijava, prvo vrijeme odgovora može se povećati na 14 dana. Molimo za razumijevanje. I još neke novosti od DGU Partners. U kolovozu je provedeno 15 konferencija. Lideri iz Italije, Vijetnama, Kameruna, Kube, Indije, obale Bjelokosti i drugih zemalja, bez obzira na epidemiju, nastavljaju aktivno razvijati projekt u offline i online formatu. Ovim putem želimo zahvaliti svim aktivnim partnerima koji se bave informativnom promocijom projekta, pokreću i vode takve događaje. Vaša podrška pomaže DGU da razvije i osvoji nove visine. Poslije želite biti domaćin DGU konferenciju u svojoj zemlji, pišite na partner@dgu.ai i svakako ćemo vas kontaktirati. U međuvremenu idemo dalje.
posljednjih mjeseci primili smo mnogo upita iz cijelog svijeta. Partneri su htjeli znati kako DGU tim radi i kako žive. Čujemo se s našim partnerima i odgovaramo na povratne informacije. Kao što ste tražili, snimili smo video u kojem smo prikazali svakodnevni život zaposlenika i tijek rada ureda. Želim napomenuti da ćete u videu vidjeti samo dio velikog DGU tima. Nisu svi mogli sudjelovati u snimanju, a mnogi zaposlenici općenito žive u drugim gradovima. Prijatelji, ako želite saznati tko je odgovoran za vaš osobni račun, tko stvara razvoj umjetne inteligencije na DGU, tko traži najbolje stručnjake za tim širom svijeta, onda pogledajte video o uredu DGU i podijelite ga sa svojim partnerima. Poveznicu kao i uvijek možete pronaći u opisu. To je sve od mene. Više o ovim i drugim događajima možete pročitati na našim društvenim mrežama i na svom osobnom računu DGU u odjeljku vijesti. Ukoliko vam se video svidio, lajkajte, ostavite komentare, podijelite s partnerima i pretplatite se na naš kanal. Vidimo se uskoro!